Dajte mi samo to objasniti. U čijoj to analizi nije? Imate ustav, imate zakon, imate javni poziv. Sve to postoji. Ljudi se jave, ona se ne jave. Nakon toga imamo što? Silovanje procedure. Na temeljem čega? Ustavni sud jasno kaže da je trebalo poštovati i ustavni zakon, poštovati javni poziv. I gotovo. Kršila je zakon, pristala biti kandidatkinja u protuzakonitoj proceduri. I to je činjenica, dakle nema nikoga ko to spori. To nije nešto što se zaboravlja i oprašta, pa idemo drugi put. A usto sad, kad je hrvatska javnost mogla vidjeti što je ona napisala u svom programu, da vas pozivam da ga pročitate, ako niste na kojem pročitate. Pročitajte ga dobro, to nije program nekoga ko želi upravljati u menadžerskom smislu Vrhovnom sudu. Dakle, da javnost bude vrlo jasna. Predsjednik Vrhovnog suda, ne sud, nije u vijećima suda Vrhovnog suda. On ne dodjeljuje predmet. On ne utječe na supstancu bilo kojeg predmeta. Drugo, puštati druge poze, tipa HDZ je za to da to bude gospodin Sess. Ako za Plenković neće predložiti, ne može biti ili za njega ili ne. To je jedna lažna teza. Cijelo vrijeme smo obasuti kao javnost lažne teze. Lažne teze su da mi imamo nekog svog kandidata. Ne, kad i da će biti morat, će proći zakon i proceduru koji će predsjednik predložiti, a Hrvatski sabor izabere temelju njegovih kvaliteta i stručnosti. A ne, sudce ne bira. Ovo jedino što je ostalo, samo predsjednik Vrhovnog suda koji nije bira sud. Dakle, ta teza, izuzmi se jer imate predmet za sud, ne sudi predsjednik. Što drugi govori? Planović ima taktiku ušutkavanja svih drugih. Čovjek mi kaže, nekako, ja ću svakoga optužiti da je ovako zemljati, ovako kaže, ja ću reći zamjeniku predsjednika Vrhovnog suda da ne ide na televiziju. Ja ću reći komentatoru gospodinu Vrhovskom, da se više ne zove da NTV. Ja ću reći gospođama iz udruga za ženska prava da su ovakve na. Ja ću reći to mi to političari ovdje ili u tu zemlju. Šta je? Šta vi očekujete od mene kao predsjednika HDZ-a, nekoga ko porazio Milanovića 2016. zbog kojeg je otišao sa mjesta predsjednika HDZ-a, pa porazio njegova nastavnika.